Sve je počelo umirovljenjem nezakonitim, naprasnim i življavajućim umirovljenjem brigadira Vurčula, nastavilo se šikaniranjem, izostavljanjem načelnika glavnog stožera admirala Hranja, da bismo danas došli u situaciju da ministrovo zlostavljanje se proteže na hrvatske vojnike, dakle na sve one koji uredno i časno obavljaju svoj posao. O čemu se radi? Ministar je prije mjesec dana donio odluku koju provodi, prema kojem hrvatski vojnici koji pružaju bilo kakvu potporu predsjedniku Republike, a ovdje vam recimo reći ću konkretno ljudi koji su bili postrojeni u Vukovaru, ljudi koji su nosili vijence u Škabrnji, njima se ne plaćaju dnevnice. Ne plaćaju dnevnice isključivo odlukom ministra obrane. Dakle, u ovom trenutku, obzirom da nas je načelnik glavnog stožera upozorio da ima nekoliko desetina takvih slučajeva unazad mjesec dana, smatrali smo da je vrijeme i da moramo na to reagirati. Po svemu ovome upoznati i predsjednik vlade, nažalost, za sada nema nikakve reakcije. Povod ovoga je pismo koje je predsjednik Republike uputio predsjedniku vlade, a radi se o dopisu koji smo dobili od načelnika glavnog stožera, gdje piše ministru obrane i upozorava ga, ja bih citirao to, vašu odluku dijelom doživljavam i kao nastavak dosadašnjeg postupanja koje ima sve elemente stratoškog zlostavljanja mene osobno kao čovjeka i vojnika, a što je počelo traženje moje ostavke i nastavilo se brojnim javnim prozivanjima i priopćenjima na službenim stranicama MORH-a nizom grubih neistina. A to se nastavljalo i kroz ovu odluku ministra gdje se vojnicima neće plaćati dnevnice kad izvršavaju potporu predsjedniku Republike.